I djevojke su spremne za svoj sljedeći izlazak u najzanimljivijem izdanju, a to su, pogađate, kupaći kostimi Rivage Line i sunčane naočale Sherry Hill. Molim žiri inače da obrati pozornost i za vrijeme ovog izlaza pažljivo ocijeni sve naše djevojke, njih 12. Neće imati lak zadatak, ali što se može, zato su u žiriju. I koristio bi još jedan pljesak za sve naše cure, čisto da se malo digne adrenalin, da se sve lijepo nasmiju i da budu vesele. A pod rednim brojem 1 je Katarina Gračanin. Katarina dolazi iz Ogulina, studira na zdravstvenom učilištu za fizioterapeuta, voli životinje, posebno mačke, obožava šminkanje, društvena i vesela, te licencirani vatrogasac. Pljesak za ovo, vatrogasac. Želi postati uspješna žena sa sretnom obitelji. Pod rednim brojem 2 predstavlja nam se Klara Tadić. Po zanimanju je komercijalistica, rođena je i živi u Splitu, bavi se manekenstvom, a za sebe kaže da je optimistična i uporna. Obitelj joj je najveća sreća i podrška, voli putovati i upoznavati nove ljude i stjecati nova poznanstva. Pod rednim brojem 3 stiže nam Petra Tušak iz Zagreba. Ona završava pravo na Pravnom fakultetu, u slobodno vrijeme rado meditira. Kaže da se odlično snalazi u kuhinji, a osmijehom joj mogu izmamiti kružni i kardio treninzi. Aktivna je u udrugama Pravnog fakulteta te volontira i uključena je u humanitarne aktivnosti. Veronika Šoštarić iz Zagreba pod rednim brojem 4. Po zanimanju je aranžersko-scenografska dizajnerica, a u slobodno vrijeme svira flautu i pleše pole dance. Rado slika i kaže da je umjetnost jako bitan dio njenog života. Želi postati uspješna poduzetnica i baviti se proizvodnjom bioproizvoda. Redni broj 5, Ema Grubišić-Čabo iz Zagreba, također studentica je komunikologije, a u studiji se bavi sviranjem klavira te pjevanjem. Obožava druženje s prijateljima, šetnje i dobre knjige. Želja joj je postati zanimljivo urednica i voditeljica vijesti na radiju i televiziji. Eto, možda moja Mirna ima konkurenciju. Mirna ne vodi vijesti. Ali je tako možda počela. Bravo, Ema. Pod rednim brojem 6 je Anita Tepeš, koja nam dolazi iz Krapine. Kaže da je radoznala osoba koja voli istraživati, rado se koristi novim tehnologijama i veseli se novim poznanstvima i obožava životinje. Želja joj je postati profesionalna u poslu kojim se bavi, a to je marketing. Pod rednim brojem 7 je Sonja Lončar. Sigurno nikad nije ovako proslavila rođendan. Njoj je danas rođendan. Pa jedan veliki pljesak za Sonju. Dolazi iz Siska, studentica je fonetike i kroatistike na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, zanimaju je strani jezici. Odlično se služi engleskim, njemačkim, francuskim i španjolskim. Životinje su joj velika ljubav, želi postati uspješna žena kako na poslovnom, tako i na privatnom obiteljskom planu. Bravo, bravo Sonja. Pod rednim brojem 8 stiže nam Klara Krizmanić. Ona nam dolazi iz prekrasnog grada nam domaćina Rovinja. Studentica je internacionalnog biznisa, svestrana osoba koja obožava nove izazove. Igračica je prve A odbojkaške lige. Svoju kreativnost izražava slikanjem i šminkanjem.
Pod rednim brojem 9 iz Zadra nam dolazi maturantica Monika Vojvodić, aktivna i uspješna košarkašica, reprezentativka Hrvatske. Dakle, evo, nakon odbojkašice imamo i košarkašicu. Rekorderka je u zabijanju trica u Hrvatskoj. Želi postati najbolja dalekometna šuterica Europe u košarci. Evo, želimo joj puno sreće i večeras, a i u tricama. Nakon Monike pod rednim brojem 10 je Tena Tomljanović iz Zagreba. Studentica je krajobrazne arhitekture na Agronomskom fakultetu. Za sebe kaže da je umjetnička duša, u slobodno vrijeme svira, pjeva i pleše balet, te uživa u crtanju, a najveća strast joj je moda koju prati još od malih nogu. Redni broj 11, Ema Gračan iz Lovrana. Učenica je opće talijanske gimnazije, tečno govori engleski, talijanski, francuski, španjolski. Bavi se manekenstvom, u slobodno vrijeme igra odbojku. Evo, još jedna odbojkašica. Završila je osnovnu glazbenu školu, smjer klavir. Planira upisati studij stomatologije, pa nek ti je sa srećom. Sretno Ema, a večerašnja posljednja kandidatkinja pod rednim brojem 12 stiže nam Dea Brajković iz Pule. Inače, studentica je ekonomije u Rijeci, a za sebe kaže da je komunikativna, društvena, vedra i odgovorna osoba. Voli životinje i prirodu, a osobito ljepote svoje Istre. Da, bile su to sve naše kandidatkinje. Lijepo vas molim, veliki pljesak za svih 12. Bravo, cure. A vidimo i da je žiri obavio svoj težak zadatak i ocijenio naše kandidatkinje, pa ćemo uskoro imati i rezultate prvog glasovanja. I evo ga, dok se djevojke spreme, dok žiri glasa, dok saznamo kako su oni ocijenili, prepustit ćemo našu pozornicu, koja je kraljica Hrvatske 2018. Ja bih vas lijepo molio da velikim Vijeća grada Rovinja poklon Europskog centra sporta i ljepote Bea u vrijednosti od 10.000 kuna uručit će predsjednica direkcije, gospođa Natalija Brkić. Sada ćemo proglasiti prvu princezu koja će u slučaju spriječenosti zamijeniti kraljicu Hrvatske u svim njenim obavezama. A prva princeza kraljice Hrvatske... Sada, jedna od ove 3 prostorne prekrasne djevojke ponijet će krunu kraljice Hrvatske. Ko li je to? Napeto je, napeto. Hoćemo? Nek se napeva. Šalim se. Kraljica Hrvatske za 2018. godinu je Ema Gračanin. Svaka čast, evo je ovako ozlijeđen. Gospodin gradonačelnik je iz Zagreba došao uručiti ovu lastnu titulu kraljice Hrvatske 2018. Evo, fotografija za povijest. Idemo dalje s nagradama. Dosadašnja kraljica Paola Tandara uručit će novoj kraljici krunu. A nova kraljica Hrvatske osvara zlatne naučnici Dar Zlatane Dodić. Isto tako, gospodin Jura Mihaljević, vlasnik Iločkih podruma, će nove kraljici uručiti novo vino iz kolekcije Iločkih podruma, Dunavski mladac u Magnum boci. I tu je još mnogo poklona, Gamera i Turovnik i mnogi drugi koji će dobiti naša slavljenica, Ema Gračan. I evo jedna slika i sa sponzorima, gradonačelnikom. I svi smo u iščekivanju hoda, tako je, veliki pljesak za Emu Gračan. Kraljicu Hrvatske vam donose Sherry Hill.